Dobro, ekipa, zapamtite što tražimo i ne vjerujte baš nikome. Opa, što je sad? Hej, bebo, gdje su ti roditelji? Čije dje... Što? Au! Stvarno? Krimos, beba? Impresivno. Trebao bi nam netko poput tebe. Ovako stoje stvari. Zovem se Raja. Naše zemlje su u ratu od kad pamtim. Naši narodi su podijeljeni. Kćeri moja, vjerujem kako ponovo možemo biti složni, ali netko mora napraviti prvi korak. Kako bi ponovo uspostavili mir, moramo pronaći posljednjeg zmaja. Želim biti dio družine koja će porokati sve drune. Krenimo. Od tvoraca Vajane. Ali moramo biti oprezni. Nismo jedini koji ga traže. Iz Snježnog kraljevstva. 6 godina potrage. Što bude, nek bude. O, moćna Zizu! Tko je to rekao? Stvarno te trebamo. Biću iskrena s tobom. Ja nisam baš ono najbolji zmaj. Znaš ono kad se radi grupni projekt gdje jedan klinac ne pridonosi toliko, a dobije istu ocjenu? Gotovi smo. Ovog ožujka. Ti i zmajevi dragulji idete sa mnom. Moj mač se ne bi složio. Ujedinite. Svijet se raspao. Nikome ne možeš vjerovati. Svijet. Možda se raspao zato što nikome ne vjeruje. Trebaš napraviti prvi korak. Raja i posljednji zmaj. Promijenila sam oblik. Zmajevi to mogu? Gle kako mi je guza blizu glave. Probovat će mi biti toliko brže. Uskoro u kinima.